Dakle, mogli ste vidjeti jučer priopćenje gdje smo reagirali na jedan zaista čudan, tendenciozan i u potpunosti neistin medijski natpis da sa 1.1. po svemu sudeći 4000 osoba s invaliditetom ostaje bez usluge osobnog asistenta. Netočno, krivo, mi smo s obzirom kako su ti programi završavali financirani iz Europskog socijalnog fonda, ne jedanput produživali dakle financiranje osobnih asistenata kroz više od 170 udruga koje su pružali uslugu osobne asistencije. Donijeli smo zakon s 1.7. na način da to više nije mogućnost financiranja putem europskih programa, nego zakonsko i trajno pravo. U ovom trenutku, dakle, nešto više od 3000 osoba s invaliditetom je podnijelo zahtjev. Povjerenstva u našim područnim uredima Hrvatskog zavoda za socijalni rad donose, dakle, rješenja. Ono što treba nam biti dodatna spona da bi zaista se i mogla zakonsko koristiti usluge osobne asistencije jest licenciranje svih ostalih pružatelja socijalne usluge, jer smo zakonom proširili da to može raditi gotovo 688 pravnih subjekata u Hrvatskoj, i na taj način kada oni prođu fazu licenciranja, dakle, mogu onda ugovarati i uslugu osobne asistencije za stalno. Dok god to se ne dogodi, ne poveže, dakle, pružatelj i korisnik, mi smo osigurali nastavak provedbe, dakle, usluge osobne asistencije za sve koji su do sad bili financirani, i bit će to tako dok god ne dobiju rješenje Hrvatskog zavoda za socijalni rad da mogu koristiti.